Don Filip Lukas, profesor, zemljopisac i povjesničar, rođen je 29. travnja 1871. u Kaštel Starom, a preminuo je 26. veljače 1958. u Rimu. Bio je svećenik Splitsko-makarske biskupije i Zadarske nadbiskupije. Završio je gimnaziju u Splitu i bogosloviju u Zadru, a studij zemljopisa i povijesti u Gracu i Beču. Bio je profesor, dekan i ravnatelj, a predsjednik Matice Hrvatske od 1928. do 1945. Izrečena mu je smrtna presuda Okružnog narodnog suda za Zagreb 1945. a poništenje presude Županijskog suda u Zagrebu uslijedilo je 2017. godine. Emigrirao je u Austriju, a od 1949. do smrti živio u Zavodu Svetoga Jeronima u Rimu, te je pokopan u Zavodskoj grobnici. U sklopu obilježavanja 150. obljetnice rođenja Don Filipa Lukasa u srijedu 15. rujna upriličen je prijenos njegovih zemnih ostataka iz Rima u Kaštel Stari na groblje Svetoga Nikole. Molitvu i obred ukopa predvodio je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Posebno ga je zanimala geopsiha hrvatskih krajeva i na svoj način tu je uočio da je hrvatski čovjek, da ima svoju ljudskost, osjećaj za pravdu, miroljubivost, čovjekoljublje, etičnost, demokratičnost. Volio bih da ove kvalitete danas otkrijemo kad njega vraćamo u svoju domovinu. Prešao je granicu iz Italije, no, ali vjerujemo da iz ovoga vremena prešao iz ove vremenite domovine u vječnu domovinu i da će ga Gospodin nagraditi za sve ono dobro što je učinio kao čovjek i kao domoljub, i kao vjernik, i kao svećenik. Kaštelani su Don Filipa vratili u domovinu kad su u osnovnoj školi u Kaštel Starome dali ime po njemu. Kaštelanski puk, jedan veliki vjernički puk, da su Kaštela dali mnogo svećenika, mogu reći i mučenika, evo kroz povijest, osobito kroz drugi svjetski rat, smo imali puno svećenika i fratara, evo, koji su mučeničkom smrću ubijeni, kad su bili na svojim župama ovdje na području naše županije. Između ostalog, evo, i Filip Lukas. Obilježavanje 150. obljetnice njegova rođenja zamišljeno je kroz nekoliko projekata, među ostalim postavljanje biste Don Filipu Lukasu i predstavljanje zbornika njemu u čast. U tim su projektima uključeni kao organizatori Splitsko-makarska nadbiskupija, grad Kaštela, Papinski hrvatski zavod Svetoga Jeronima u Rimu, Hrvatski studij sveučilišta u Zagrebu, Katolički bogoslovni fakultet sveučilišta u Splitu, Matica Hrvatska i osnovna škola profesora Filipa Lukasa u Kaštel Starom. Riječ je o svećeniku koji je imao dosta bremenit i težak život, koji je nakon svog života i rada u Hrvatskoj i posebno dok je bio voditelj Matice Hrvatske 1928-1945. godine, bio jedan od brojnih koji su osjetili izravno pritisak komunizma, koji je 1945. godine morao otići iz domovine. I znamo kakav mu je bio život nakon toga. I nisu se bile ostvarile mogućnosti za njegov povratak u Hrvatsku. To se, evo, Bogu hvala, dogodilo sada. Čekali smo trenutak da se sve organizacijske ove aspekte, da se svi ispune, i konačno se to dogodilo i dobro je da se to poklopilo sa 150. obljetnicom njegovog rođenja i evo da se to dogodilo upravo danas na blagdan Gospe Žalosne. Spomenimo da u svojoj poruci Don Filip između ostaloga piše: ako bi umro izvan domovine Hrvatske, u koju ubrajam i Dalmaciju, gdje je prva sredovječna Hrvatska osnovana, moja je želja da se moj tjelesni prah prenese pa da ondje počiva, gdje sam ga i primio.